Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Camino de Santiago općenito se smatra da počinje u slikovitom selu Saint-Jean-Pied-de-Port na jugu Francuske. Prelazi oko 800 km preko Pirineja, zatim po sjevernoj Španjolskoj preko valovitih brežuljaka Navare, vinograda La Rioja, beskrajnih ravnica Kastilje i zelenih šuma i dolina Galicije. Put završava na veličanstvenom trgu pred impresivnim pročeljem katedrale u Santiago de Compostela, gdje hodočasnici posjećuju grob svetog Jakova apostola. Nakon mnogo stoljeća i gotovo potpunog napuštanja, put pada u zaborav. Ovo drevno hodočašće se iznenada vraća natrag u život u posljednjim godinama 20. stoljeća, a sada prima hodočasnike u brojkama koje nije vidjelo od svog vrhunca u ranom srednjem vijeku. Brz razvoj novih smještenih i drugih hodočasničkih sadržaja posljednjih godina omogućio je da ruta Camino Frances postane jedna od najlakših i najpristupačnijih dugih pješačkih ruta na svijetu. Posljednjih godina ljudi neovisno o dobi i fizičkoj kondiciji hodaju upravo taj francuski Camino. Hrvatski hodočasnici čine samo 0,05% od ukupnog broja hodočasnika u Santiago. Jakobova kapica glavni je simbol Kamina. Prema legendi, nakon smrti svetog Jakova, učenici su njegovo tijelo poslali brodom iz Jeruzalema u sjevernu Španjolsku. Nedaleko od španjolske obale podignula se velika oluja i ocean je progutao brod prije nego što je dospio do cilja. Međutim, nakon nekog vremena tijelo svetog Jakova isplivalo je na obalu neoštećeno i prekriveno školjkama. Upravo zato je Jakobova kapica glavni simbol sjeverne Španjolske, a relikvije sveca čuvaju se u španjolskom gradu Santiago de Compostela, koji se smatra svetim gradom Rimokatoličke crkve poslije Jeruzalema i Rima. Tradicionalno hodočašće na Jakovljev grob naziva se Put svetog Jakova. Cijeli put se prelazi u prosjeku za 30 dana, što daje dnevni prosjek od nekih 26 km po danu. Naravno, postoje dani kada se može više prijeći ako to dozvoljava konfiguracija terena, ali i oni dani kada su hodočasnici usporeni kišom ili snijegom, bolešću ili iscrpljenošću.
Tijekom puta hodočasnici nose hodočasničke putovnice ili kredencijal, a u crkvi ili prenoćištu dobivaju pečat kao potvrdu da prolaze putem Svetog Jakova. Ukoliko prijeđu 100 km pješice ili 200 km biciklom ili konjem, imaju pravo u Santiago de Compostela primiti kompostelu ili takozvanu hodočasničku diplomu. Bota Fumeiro. Jedna od atrakcija katedrale je čuvena kadionica Bota Fumeiro, teška oko 80 kg, a visoka oko 2 metra. Jedna je od najvećih kadionica na svijetu. U kađanju ovom divovskom kadionicom sudjeluje 8 muškaraca obučenih u crvenu odjeću zvanu Tiraboleiros. Tijekom kađanja Bota Fumeiro postiže brzinu i do 70 km na sat i na čvrstim lancima visi 40 metara i u tom trenutku kađanja prolazi cijelim prostorom katedrale. Smatra se da je ova tradicija započela kako bi se neutralizirao miris tisuća hodočasnika koji su stigli u katedralu nakon njihovog napornog puta.